Pozdrav svima, u današnjem videu osvrnut ću se na trenutnu cijenu Kaspe, budući da sam nedavno dobio nekoliko pitanja o tome zašto stagnira. Važno je napomenuti da ćemo ovu temu sagledati isključivo iz perspektive tehničke analize, jer jedino na taj način javno komentiram kriptovalute koje nisu dio mog portfolija. Također želim istaknuti da iznimno cijenim Kaspa zajednicu, no prije nego krenemo dublje u analizu, čak i ako niste zainteresirani za Kaspu, preporučujem da ostanete uz mene. Ono što ćete ovdje naučiti može vam biti korisno za analizu bilo kojeg altcoina u budućnosti. Krenimo! Želim ovaj video učiniti jednostavnim i kao što ste mnogi bili svjedoci, Kaspa je imala odličan rast kroz 2022. i 2023. godinu. Mnogi su se veselili i pričali kako ona raste, dok većina tržišta to nije činila. Čak je i svoje nove, najviše cijene ikada postizala u ljetnim mjesecima kada većina tržišta prilično spava, ali nam je chart davao upozorenja. Kao što možete vidjeti, gledamo tjedni chart, za vas potpuno nove, samo da naglasim da svaka ova svijeća predstavlja jedan tjedan. No što se dogodilo? Kada uključimo indikator Relative Strength Index ili RSI, možemo uočiti da cijena raste i radi više vrhove, dok RSI radi niže vrhove. No prije nego što nastavim da napomenemo što je RSI. Dakle, to je indikator momentuma koji se koristi u tehničkoj analizi za određivanje snage ili slabosti cjenovnog trenda. Drugim riječima, cijena raste, a momentum slabi. Upravo to, kada nam cijena u ovom našem slučaju kriptovalute, ali može se primijeniti na bilo koju vrstu imovine, ostvaruje rast, a indikator slabi, zovemo bearish divergence. To ne bi bio problem da se to događa na manjem vremenskom intervalu, na primjer 1 sat, 4 sata, ali kada se to događa na tjednom, to ima veliku snagu i duži efekt koji može bez problema trajati od nekoliko tjedana do nekoliko mjeseci. Upravo sam na to upozoravao kada sam dobio upit člana kanala još 11.9. da je rizik visok. Kao što možete vidjeti, cijena je tada bila 16 centi. 30.10. sam Kaspu nakon toga, kad je bila 11 centi, uvrstio video takozvanih zicera u videu za članove. Kaspa ima jaku podršku u tom rangu od 10 do 11 centi. Zato obratite pažnju kad imate bearish divergence na tjednom chartu da ono što će se vjerojatno dogoditi jest korekcija cijene, pa da ne srljate ako namjeravate kupiti. No ono što je dobro, ono što Kaspa već treći tjedan za redom čuva, nekako brani tu cijenu od 15 centi, RSI se resetirao, te sad imamo puno više prostora za rast. Drugim riječima, Kaspa je cjenovno upravo odradila ono što je trebala ukoliko želimo zdravi nastavak rasta za ovu kriptovalutu. Ne zaboravite, govorimo o vjerojatnostima, nikako sigurnostima. Zato kad vam omiljeni influencer ili Mumboy kaže da neki coin ide uskoro na novi all time high zbog nekih nevjerojatnih vijesti, a vi vidite bearish divergence na tjednom chartu, dobro razmislite hoćete li njemu vjerovati ili onome što kaže chart. Toliko od mene za danas, nadam se da ste naučili nešto novo, a ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, provjerite u opisu videa kako još možete podržati kanal, hvala na vašem vremenu i do nekog novog videa. Pozdrav!